Zašto ste se odlučili studirati hortikulturu? Hortikulturu, odnosno općenito poljoprivredu, odlučila sam studirati zbog toga što na nju gledam kao primarnu granu gospodarstva koja zapravo sudjeluje u pružanju osnovne usluge, osnovne potrebe čovjeku da ima zdravu i sigurnu hranu i ona je prisutna zapravo od početka organiziranja čovjeka u zajednice. Hvala. O čemu biste više voljeli saznati? Više bi voljela saznati o aktualnim trendovima današnje poljoprivrede u svijetu kako bi mogli postići određenu konkurentnost i kako bi ta znanja širili među budući agronome, ali i mlade ljude koji su već uključeni u neki proces proizvodnje. Što vama znači sudjelovanje na ovogodišnjoj AgroStartup konferenciji? Sudjelovanje na ovogodišnjoj AgroStartup konferenciji za mene znači upijanje novih znanja kao i širenje vlastite svijesti sa svojim kolegama i naravno ostalim suradnicima.